Tri kratka pitanja. Prvo, kakva je Tuđmanova ostavština? Tuđmanova ostavština je to da imamo samostalnu i suverenu Republiku Hrvatsku. Da imamo državu i da imamo privilegiji sami odlučivati o svojoj sudbini i urediti onakvom kakvom mi budemo htjeli i koliko budemo sposobni. Drugo, ko je po vama bio bolji predsjednik, Tuđman ili Mesić? Svaki je bio predsjednik svog vremena. Predsjednik Tuđman nas je poveo u borbi za priznanje, borbi za slobodu, stvaranje Hrvatske države, a predsjednik Mesić nas je iz političke izolacije doveo do članstva u Vijeću sigurnosti. Treći predsjednik, ako smijem to kazati, nas mora izvesti iz dužničkog ropstva i dovesti nas u osjećaj pune slobode, da budemo doista slobodni u svojoj domu. I treće pitanje, ako postanete predsjednik, koje će biti sličnosti, a koje razlike između vas i predsjednika Tuđmana? Predsjednika Tuđmana? A sličnost će biti u tome da ću biti odlučan u obrani hrvatskih državnih interesa. Tu dvojbe nema. A razlika će biti u tome što ću u skladu s ovim vremenom vjerojatno biti bliži ljudima, vjerojatno ležerniji u tom smislu, ipak čovjek svog vremena, dakle, evo, druge dekade 21. stoljeća.